rješenja po nalogu Ureda europskog javnog tužitelja, između ostalog uhićen je i bivši ministar Tolušić. S obzirom da znamo da se priča oko vinarije vrtila već duže vrijeme, je li to po vama očekivano i kakvu poruku to Pa da, očekivano je. Šalje nam poruku koju smo već puno puta primili, a to je da se Hrvatsku demokratsku zajednicu i korupciju ne može uopće posmatrati kao odvojene fenomene. Nego da pače, to je jedan perpetuum mobile. Kako Andrej Plenković nove kadrove dovodi, tako mu korupcija i korumpirane afere stare kadrove odvode i to je jedan krug. On se bori protiv korupcije, kako bi se što bolje borio protiv korupcije, tako dovodi nove ministre koji će biti korumpirani, a on će se boriti protiv korupcije. Jučer smo također dobili, što je palo u sjenu bijega ministra Marića iz vlade, dobili smo i presudu koja je rekla da zbog korupcije Hrvatske demokratske zajednice i njihovog prijašnjeg predsjednika, hrvatski građani iz vlastitih džepova moraju isplatiti 2 milijarde kuna. To je jučerašnja posljedica HDZ-ove korupcije, danas slušamo o Tolušiću. To je sada već, ja mislim, peti iz Plenkovićeve vlade koji je baš pod kaznenim progonom, a ne pod aferama. Imamo bivšeg ministra Horvata, imamo potpredsjednika vlade Miloševića, imamo bivšu ministricu Žalac, imamo Kuščevića i evo sad imamo i ministra Tolušića. To je premijerov radar za kadar, ali je očito da njegov radar za kadar se podudara sa radarom europske tužiteljice. Nije prvi put da u ovakvom obliku reagira pred europskog javnog tužitelja. Što to zapravo govori o hrvatskom korištenju europskog novca, upravo kada govori o strane visokih dužnosnika i bivšeg ministra? Da, nije prvi put, a bojim se da nikako nije ni zadnji put. Evo, mi smo zaista jučer do kasno u noć bavili se opozivom ministra Beroša i isto smo upozoravali na niz nepravilnosti koji se radi i u tom resoru. Dakle, kao što rekao, korupcija je očito nešto od čega HDZ-ovi dužnosnici ne mogu pobjeći i dok je tomu tako, dok je HDZ-a na vlasti, europska tužiteljica će očito imati puno posla.